Vukovar je i ove godine na mjesec dana postao međunarodna luka umjetnosti i to zahvaljujući street art festivalu Vukovart koji se u gradu na Dunavu održava već petu godinu. Ovoga puta unatoč pandemiji u cijelom svijetu svoj će osobni i umjetnički pečat na brojnim gradskim lokacijama ostaviti ponovno vrsni svjetski street art umjetnici. Ove godine imamo 10 umjetnika i umjetnica. Dolaze nam iz Rusije, Meksika, Bosne i Hercegovine, Srbije, Njemačke, Švicarske, Španjolske, Latvije, Kolumbije. Tako da polako, ali sigurno popunjavamo galeriju sa različitim stilovima i tehnikama, ali također sa sudionicima iz različitih zemalja i kontinenta. Ovako to izgleda u stvarnosti, oslikavanje jedne vukovarske zgrade. Sudjelovao sam samcat, ja i sudjelovao je Eugen Varzić. Tako da, evo, dva brođanina, branimo boje broda u Vukovaru. Zanimljivost je da su organizatori Vukovarta brođani. Krešimir Herceg, marketinški stručnjak, putopisac i organizator evenata, te Filip Mrvelj, 3D street art umjetnik. Zašto baš Vukovar kao mjesto međunarodnog događanja? Vukovar iz jednostavnog razloga, zato što je grad Vukovar izrazio želju da ima ovakav jedan projekt. Reakcije su, moram priznati, svake godine sve bolje, bolje i bolje. U svakom slučaju, Vukovar je zaživio sa Vukovarcima, tako da smo s te strane jako zadovoljni. Jedinstveni koncept ne obuhvaća samo oslikavanje gradskih zidova, zgrada i pročelja, već puno više od toga. Cijela osnova cijelog festivala je u biti umjetnički dio, odnosno umjetnici, ali da to bude puno zanimljivije i Vukovarcima, za vrijeme održavanja festivala imamo ove godine glazbene dijelove, dijelove za djecu, predavanja, panel diskusije i tako dalje. Znači ove godine smo imali ogroman jedan koncert Vatre, Mije Dimšić, vukovarskog benda Trag i još nas očekuje Akvarel, tako da za svakoga ove godine imamo ponešto. Krešimir i Filip zaljubljenici su i u biciklizam, pa su u festival uvrstili i sportsko-rekreacijske programe. Zamisao je bila organiziranje aktivnog vikenda, međutim malo je korona, odnosno sve ove epidemiološke mjere su nam poremetile taj dio, ali su sve održane, odnosno neke će se još održati. Vukovarski polumaraton koji su napravili naši brođani je održan, zatim biciklijada za najmlađe kojom su se upoznavala dijela Vukovarta koja se nalaze u centru Vukovara. To ćemo ponoviti još jednom za tjedan dana. U petak je održana i biciklijada, te putopisno predavanje Roberta Knjaza, slijedi još i predavanje Dušana Bučana. Do sada su u sklopu ovog festivala nastala 23 urbana street art dijela, čiji su autori vrhunski muralisti i 3D umjetnici. Već sada postaju mamac i turistima koji se rado Vukovar dolaze fotografirati. Prvo, grad Vukovar ima ogromnu jednu kulturnu ponudu. Ako govorimo o Elcu, o muzeju Elc, o Vučedolu koji je jedan fantastičan muzej. Ova galerija na otvorenom, odnosno naš projekt Vukovart, se odlično nadopunjuje na tu priču kulturne ponude grada Vukovara i vidimo recimo iza nas jedan od murala, ovo je za Bu, a takvih znači dijela će nakon ovoga biti 33 i dobivamo informacije da je sve veći broj turista koji traže upravo karte i lokacije gdje se nalaze murali u Vukovaru, tako da ćemo zbog toga održati jednu edukaciju za turističke vodiče u turističkoj zajednici grada Vukovara. Naši brođani tako uz potporu grada te turističke zajednice imaju cilj stvoriti novi imidž grada Vukovara kao važne destinacije na karti europske i svjetske suvremene umjetnosti.